Ne znam, Anja, ništa što kažeš, mogu reći. S one strane plive, jel? Hvala najljepša. Dragi prijatelji, dame i gospodo, u ime Kulturno-informativnog centra Veleposlanstva Bosne i Hercegovine sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu. Također dozvolite mi da prenesem i pozdrave veleposlanice Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj, njenu ekscelenciju doktorcu Elmu Kovačević-Bajtal, koja nažalost nije mogla biti s nama, ali kao što ste i vi u toku, imamo jednu veliku konferenciju o Daytonu danas u Zagrebu. Posebno pozdravljam tajnika Bošnjačke nacionalne zajednice, gospodina Samira Avdagića, autora izložbe Nikolu Šolića, zatim urednika časopisa Bošnjački glas, gospodina Boskiljka Domazeta, članove zbora i orkestra ansambla Bosana i sve vas, dragi prijatelji. Danas otvaramo izložbu jednog izuzetnog autora, Nikole Šolića, novinara i fotoreportera s dugogodišnjim iskustvom, od ranih 90-ih pa sve do rada za međunarodnu agenciju Reuters. Nakon kronike izazova i teških trenutaka, Šolić se okreće prirodi, bilježeći ono najljepše što naša regija nudi. Centralni motiv izložbe je Una, jedinstvena i neponovljiva rijeka, koja povezuje Bosnu i Hercegovinu i Republiku Hrvatsku. Ona nije samo prirodni biser, nego i simbol povezanosti, zajedničkog nasljeđa i ljepote koja nadahnjuje. Vjerujemo da će ova izložba nastaviti svoj put i biti predstavljena u brojnim mjestima u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj uz tok rijeke Une. Ovo je ujedno i posljednja izložba u ovoj kalendarskoj godini koju organizira Kulturno-informativni centar Veleposlanstva Bosne i Hercegovine u Zagrebu i drago nam je što je zaključujemo upravo ovako snažnom i inspirativnom temom. Hvala vam, a sada bih prepustio riječ gospodinu Bosiljku Domazetu, koji će reći više o samom autoru i ujedno i otvoriti ovu izložbu. Hvala, Bosiljku. Dobro večer. Dobro večer još jednom. Ovdje smo, sve je rečeno, uglavnom naši domaćini Kulturno-informativni centar Ambasade Bosne i Hercegovine u Zagrebu. U ovom kulturno-informativnom centru je niz zbivanja bilo ove godine i na neki način zaključujemo ovu sezonu jednom zanimljivom izložbom o rijeci Uni, koja je zapravo početak nečega što je neka naša ideja koja će se razvijati dalje, a to je da u gradovima duž rijeke Une, u mjestima njenim, pokažemo ove fotografije Nikole Šolića, ali ne samo ove, nego niz onih drugih koji još nisu pripremljene za izložbu. Ovdje imate i primjerak časopisa Bošnjački glas, koji je prošle godine se pozabavio rijekom Unom i taj časopis je garniran, odnosno oplemenjen fotografijama Nikole Šolića. One se mogu naravno u boji razgledati na internetu, na našim stranicama, a ovdje je taj časopis otisnut i tekst o rijeci Uni napisao profesor Hrvoje Jurić. To je bilo u vrijeme
kada je započela i nadamo se prekinuta devastacija izvora rijeke Une. To je, čini mi se, važno i zato smo cijeli broj časopisa Bošnjački glas posvetili rijeci Uni. A sad naravno moram baciti pogled jer nije ovako jednostavno pričati o prijatelju, osobito onome koji je rođen nekoliko mjeseci prije mene, pa smo nekako generacija. Dakle, taj novinar i fotoreporter Nikola Šolić rođen je u četvrtak 4. travnja 1957. godine, 1957. i navratio je na ovaj svijet i tako postao nešto stariji od autora ovih redaka koji to ovo čita. Uz rijeku Unu je odrastao u gradu čije ime došlo od starodobne riječi Kostanj, jer uzvisine i brda na obje obale te jedinstvene rijeke obrasle su kestenovim šumama. Danas šuma je sve manje, o čemu Nikola niz godina svjedoči svojim fotografijama. Devastacija okoliša, stručno se kaže deforestacija, zabilježena je Šolićevim objektivom posljednjih godina, a uz to i njegovim autorskim tekstovima. Nikola je Šolić osebujan lik, težak prijatelj. Onaj koji često kaže što misli, a rjeđe i prije nego što promisli. Takav je naprosto novinar i fotoreporter. Tko će znati je li to zbog sve manje kestena u Kostajničkom kraju ili zato što je tamo sve manje šuma. Nikola je tamošnje škole brzo završio, osnovnu školu imenom Davorina Trstenjaka i gimnaziju nazvanu Nina Maraković. One danas ne postoje. Početkom 80-ih prošlog stoljeća povremeno objavljuje u Zagrebačkom studentskom listu koji još donekle prenosi odjeke buntovnih 60-ih. Potom studira na Zagrebačkom fakultetu političkih nauka, politologiju te novinarstvo. I prekretnica, ili točnije životni preokret, događa mu se u godini osnutka za te prilike revolucionarnog omladinskog radija 101. Šolić se naglavce baca u novinarstvo. Početkom rada omladinskog radija kao reporter aktualno-političke redakcije pripremao je i uređivao dnevne vijesti, bio urednik prve sportske redakcije te urednik aktualnih emisija. O tom vremenu kultnom radiju 101, što ova radio stanica postaje sredinom 80-ih, puno je toga napisano i rečeno. Međutim, postoji i ona alternativna povijest, točnije historija, u kojoj sudjeluje Nikola Šolić. O tome će se vjerojatno učiti na nekim budućim studijima novinarstva. Usputno, tijekom školovanja i rada u novinarstvu ovladao je raznim vještinama od slobodnog penjanja, instruktorija alpinizma, skijanja i drugih sportskih umijeća do prve pomoći, samospašavanja, preživljavanja u prirodi, do vrhunskog poznavanja kompjutorskih programa vezanih uz foto i video produkciju. Novinarski posao radi u Večernjem listu, potom u magazinu Start, što su već pozne 80. rečenoga 20. stoljeća, u kojem novinarski i fotografijom prati važne političke i druge događaje na području Jugoslavije i Balkana. Počinje i nikada objavljeni rat kojega Šolić prati kao novinar, fotoreporter, radeći za tjednik Globus. Upravo u doba previranja i preokreta angažira ga Reuters, Thomson Reuters, Međunarodna novinska agencija, i Šolić od 1992. do 2012. biva njihov fotograf i novinar. Kao fotograf, reporter sa sjedištem u Zagrebu pokrivao je sva događanja na području Hrvatske i novo nastalih država na Balkanu, te mnogih europskih, bliskoistočnih, azijskih i afričkih država. I sad sve sam govorio u prošlom vremenu kao da Šolić nije tu, ali eno ga tamo, ja ga molim da dođe ovdje izgovoriti par riječi o ovoj izložbi. On više o meni zna nek sam što ja znam. Možda se ja sve zaboravio. Puno ti hvala, Mociljko, i vama hvala što ste došli. Da vam kažem 3 riječi o ovoj izložbi. Ova izložba je ideja, zapravo rješenje ideje o samoj vodi koja nije svugdje ista. Nije ista tekuća voda, nije ista stajaća voda, nije ista slana voda i ova slatka voda. Dakle, ovdje na ovim fotografijama sam ja htio dočarati teksturu i boju koja nastaje u tekućoj vodi na jako značajnim mjestima. Sve ove fotografije su nastale na potezu od izvora do ušća.
rijeke Une, od Srba do Jasenovca. Negdje su samo brzaci, a negdje su dijelovi poznatih slapova, na primjer vrh Štrbačkog vuka vam je ovo. Čonec, full frame na fotoaparatu je to sa 800 mm objektivom. Mislim da me čujete. Ja sam se trudio za ovu priču snimati sa tehnikom primjerenom za to. A naravno da ovaj sam vrh ne morate snimiti, doći sa normalnim objektivom. Niste Bresson koji je to rekao, ako ti je kadar daleko, priđeš mu pa onda slikaš. Ovo je rađeno sa vrhunskom tehnikom i imalo je jednu namjeru da pokaže ne samo Unu kao rijeku, već vodu kao Unu. Nije, boje Une su specifične i nisu nikad iste. Tako da ove kadrove može bilo ko snimiti, bilo koji drugi dan, to neće izgledati isto, jer će biti drugčije svjetlo, drugčiji refleksi. Mene su jednom pitali za neke od ovih fotografija, kao pa ti si to kistom napravio. Ne, ništa nije kistom, to je tako kako se može snimiti ako, ja to kažem, ako znaš zanat. Jer danas nema baš puno zanata, ali ovo je zbilja izložba bila namijenjena tome da vidite. A rijeku Unu, jedan aspekt kako sam ga ja doživio, a tamo na projekciji potrudili smo se da vidite i Unu, ono drugo što čini Unu. Ambijent, flora, fauna, ptice, pejzaži, landscape-i. To možete pogledati i jedan kratki film o Štrbačkom vuku i raftingu koji je moj nećak složio samo za ovu prigodu i dalje možete gledati fotografije kojih ima, koje će se vrti dok pojedete burek. Dobar vam tek i vidimo se. Hvala vam puno. Evo, dok mi dočekamo našeg Vasiljka, evo možemo i zajednički onda otvoriti ovu izložbu. Vasiljko, hoćeš ti? A u ime domaćina Kulturno-informativnog centra Ambasade Bosne i Hercegovine, evo svečano proglašavam izložbu otvorenom, tamo ima i film i tako dalje, ali molim